Adris Grupa godinama je jedna od vodećih hrvatskih tvrtki. Lider je po ulaganjima među tvrtkama u domaćem vlasništvu. U svoje poslove, u turizmu, osiguranju, zdravoj hrani, a od 2023. godine i u obnovljive izvore energije, Adris prosječno godišnje ulaže više od 100 milijuna eura. Tako je i u razdoblju od 2021. do 2024. Adris investirao 450 milijuna eura, a do 2027. planira uložiti dodatnih 550 milijuna eura. Što znači da će u sedmogodišnjem razdoblju Adris u rast i razvoj svojih poslova uložiti milijardu eura. Uz to, u razdoblju od 2021. do 2025. za isplatu dividende i dokup vlasničkih udjela u svojim tvrtkama, Adris je uložio gotovo 250 milijuna eura. U tom razdoblju Adris ostvaruje i stalni rast svih ključnih pokazatelja poslovanja. Prihod od prodaje roba i usluga rastao je za 45%, te u 2024. premašuje iznos od milijardu eura. Operativna dobit rasla je za 37%. Godinu smo završili sa 185 milijuna eura. Neto dobit rasla je za 63%, te je u 2024. godini iznosila 87 milijuna eura. To upućuje na financijsku stabilnost sustava, kao i na znatan ulagački potencijal za daljnji rast i razvoj i nakon ovog ulagačkog ciklusa. Adris.